otvaram sednicu Beogradskog Nišava, ali pre nego što pređem na dnevni red, želim da pozdravim gospodina Martina Gregora Mireza, generalnog sekretara Asocijacije evropskih pomoćnih regiona. Predstavnike Sofijske oblasti, Aleksandra Čivića, načelnika Prijedloga upravnog okruga, gospodina Vlada Lasića, predsjednika Opštine Pirot, gospodin Ivo Dobreve, pomoćnika Evo Regiona Nišava sa bugarske strane, gospodina Vladicu Tošića, pomoćnika Evo Regiona sa srpske strane, Milana Popovića, člana Skupštine APR-a, predstavnici i predsjednike opština članica Evo Regiona Nišava iz Bugarske i Srbije i predstavnike partnerskih organizacija. Prvo se izvinjavam zbog svega ovaj sastanak sad za malo kratko roku nije zavisan od nas, znači gospodin Ramirez je javio pre par dana do nas do nas, pa smo bili odgovorili da vas pozovemo da sastanak. Pre nego što pođem posljednog zemljena redom, ja bih dao reč gospodinu Vladanu Vasiću, predsjednika opštine Pirot, da kao domaćin ovdje da vas pozdravim. Dobar dan. Dobar dan svima. Dobar dan i gospodinu Ramirezu, drago mi je što je ponovo u našem kraju, mi smo se videli pre nekih dve godine. U kratkom razgovoru koji smo imali, obavešten sam da vrlo malo ima aktivnih euroregiona na teritoriji Balkana, da je osim euroregiona Nišava jedino još aktivan euroregion koji spaja Srbiju, Rumuniju i Mađarsku, da je tamo na severu zemlje. Mi kao opština trudimo se da sa partnerima iz Bugarske koristimo sve fondove Evropske unije da bi finansirali projekte, kao i svuda u svetu ovde tu najviše novac nedostaje za infrastrukturalne projekte. Učestvujemo zajedno sa partnerskim opštinama iz Bugarske u programima prekogranične saradnje i do sada smo imali dosta dobar uspeh, trenutno se realizuju 6 projekta iz programa prekogranične saradnje. Spremamo se za konkurs koji će biti raspisan u septembru i oktobru mesecu, već imamo neke prioritete i već tražimo partnere, ali se nadamo da je ovaj euroregion jedna nova šansa za nove izvore finansiranja i za možda neke projekte koji se ne finansiraju direktno iz programa prekogranične saradnje. Zbog toga zahvaljujem i gospodinu Ramirezu i svima vama koji učestvujete u ovom euroregionu. Čuo sam i od Vidojka i redovno nas izveštavaju da imate dobre planove, da imamo dobre planove, da neke od tih planova polako pretačemo u projektnu dokumentaciju i ja se nadam da uz ovako je ovako dobro saradnje sa ljudima koji rade na ovim programima u Briselu, uz dobro našu koordinaciju možemo da dođemo i do izvora finansiranja koji su preko potrebni i nama u Srbiji i vama u Bugarskoj. I kad je novac u pitanju i kada su projekti u pitanju, znam da ćemo naći zajednički jer želimo i danas uspešno rad. Hvala. Hvala. Mnogo mi je prijatno, tim je Duna Republika Bulgarija, da pozdrave gospodin Ramirez za dnešnjete konferencije, za pokanata za tazi dnešnje konferencije kod kolegite от община Пирот и от колегата Владица Тошич. Радвам се, че ще се запознаеме. Имам удоволствие да представя от българска страна представителите на 6-те общини, които участват в Еврорегион Нишава. Миналата година така, започнахме да по-активна дейност в Еврорегион Нишава, съвместно с колегите от сръбска страна. И стигнахме до едни прекрасни решения в последната ни среща в община Бабушница. И надявам се с ваша помощ и с вашето съдействие за програмния период 2014-2020 да реализираме тези идеи, които взехме като решение в Бабушница. Благодаря, пожелавам здраве на всички и на добър час успех! Добро, да е вече Александро Чилинчо, обаче да е вече.
Meni je posebno zadovoljstvo izbiti prostor da u ime okruga i u ime Republike Srbije pozdravim sve prisutne predstavnike opština sa bugarske strane, predstavnike Sofijske oblasti i predstavnike opština sa srpske strane. Posebno mi je zadovoljstvo što možemo da ugostimo ovdje gospodina Ramireza, generalnog sekretara AEBR-a i da u zajedničkom nekom sastanku nam pojasni, da nam kaže da šta je ono što se planira za do 2020. godine u okviru svih euroregiona i prekograničnih euroregiona u Evropi. Mi smo još od 2005. kad smo osnovani, pa i 2007. kad smo postali članovi asocijacije evropskih euroregiona, našu viziju na učvršćivanju saradnje, prijateljstva i partnerstva sa strane srpske i bugarske produbili maksimalno i to ćemo i nastaviti zahvaljujući zajedničkim projektima koje ćemo u buduće sprovesti, koje već sprovodimo. I siguran sam da će se još više prijateljstvo dva naroda, a i u isto vreme i zajednički interesi produbiti i pojačati. Well, first of all, thank you very much for inviting me for this activity. My best greetings and the greetings of all the members of AEBR in 33 countries to all of you. We are a big family in Europe. There are 200 Euroregions working in these communities. They have developed a lot of activities in the last 50 years. In the 50s, after the Second World War, the only memory that was across the border was the memory of conflict. And it was especially so in the first place where the Europeans were created, which is France and Germany. Da, i to se u stvari vidjelo u prvom euroregionu koji je sastavljen, napravljen između Francuske i Nemačke. In that time, the memory of the war was very, very fresh. But today it seems to be something that happened 200 years ago. And this was a ghost running all over Europe. Today in the European Union the borders are only aligned in the map. Danas u Europskoj uniji granice su samo jedna linija na mapi.